Kakav lijep dan za smjestiti se u divnu sobu. Oh ne, nije divna. Ovdje smrdi. Ovo je noćna mora. Bojim se ovdje živjeti. Enid, nemoj skočiti na mene. Ne mogu ovdje spavati i drijemati. Moram nešto smisliti. Dok smo dolazili ovamo, smislila sam dizajn za svoju sobu. Hajdemo to napraviti zajedno, jer je tako slatko. Prvo, previše je svjetlo. Drugo, imam crteže svoje sobe iz snova, tako da definitivno ne želimo isto. Dobro, Enid, neću niti pitati. Samo trebam crnu boju kako bih mogao nacrtati granicu svog osobnog prostora. Možeš ići k vragu. Prebojimo sve ove užasne grafite odmah. Ovo već izgleda puno Pa, bolje. što sad mogu učiniti? Obojati ću svoju polovicu sobe. Ali prvo, moram se riješiti strašnih jezivih paučina na zidovima. Fuj, kakav užas. Toliko pauka. No, užasno me plaše pauci, ali ne plaši me žuta i svijetle boje. Pogledaj, tako cool. Moj dio sobe izgledat će čarobno. Trebaš se riješiti svih ovih groznih crteža. Evo spremne boje. Što? Tko je to? Oh, provjerit ću sada. To su moji selidbeni koji su donijeli moj namještaj. Super! Zdravo, zdravo vama. Wednesday, zamisli, namještaj mi je već dostavljen. Nije li to cool? Imat ću krevet na drugom katu, a ispod njega mjesto za moj vlastiti šareni svijet. Toliko igračaka je ovdje također. Super! Budi oprezan s igračkama. Hajde! Oni su moji omiljeni. Wow, čak su i sve složili dolje. Super! I ne zaboravite na girlandu ovdje. Da, i sve jastuke. Tako sjajno i svjetlo. Toliko lutaka. Odličan posao, dečki. Soba izgleda sjajno. Hvala. Doviđenja. Idem u svoju kuću ispod kreveta. Moj svijet je tako lijep, Wednesday. Dođi u posjet ponekad. Nikada u životu. Thing, trebam tvoju pomoć. Moraš mi pomoći donijeti kutiju s mojim stvarima. Da, ovu crnu. Tako je. Sjajno. Pogledajmo što su stavili unutra. Sjajno. Trebam daske za to napraviti. Divno. Ali ne zaboravi na bušilicu. Hajde, držim je, a ti je zategni. Super, sad ga trebamo vratiti. Možeš li to? Savršeno glatko. Evo moje prtljage. Super, hvala. Unutar ovog kofera su moje omiljene stvari koje me podsjećaju na moj grozan dom. Na primjer, ova ruka od kosti i kosti samovog prijatelja. Moj omiljeni pauk, kojeg sam pronašla na tavanu svoje bake. Sjajna zidna dekoracija, ali ove police treba popuniti nečim, inače izgledaju prazno. Par svijeća ne bi škodilo. Ne osjećam se ugodno bez paučine. Tu su Bok, Spidey, u redu. Mogao bih koristiti zavjesu da se sakrijem od Enid. Ruke mojih životinja će ovdje izgledati sjajno. Kao što razumiješ, više nisu žive. Stvar. Pomozi mi unijeti pisaći stroj. Moram predati novo poglavlje svoje knjige do petka, 13. kolovoza. Krećem raditi. Hej, stvar, želiš li da ti i ja napravim manikuru? Napravimo plave. Oh, ali nismo ništa napravili s prozorom. Čudno. Trebamo to popraviti. Imam puno prekrasnih lakova, tako da bi trebalo ispasti vrlo svjetlo. Wow, sjajan posao. Lijepo. Odlično. Wow, kakva strašna soba. Zašto je odmah zastrašujuće? Mislim da si to pobrkala. Tvoja soba izgleda kao da se jednorog razbolio. Potpuno sam zadovoljan. Potpuno sam zaboravila napraviti skrovito. Slatko mjesto za svog voljenog ljubimca. Sigurno će mu se svidjeti ovaj kauč. I njegova omiljena svježa mrkva. I moj zeko. Daisy. Bok. Ovo je tvoj novi dom. Moja mala puhasta. Izvoli. Savršeno. Što? Enid ima zeca, a moj kućni ljubimac škorpion tragično je umro. Nikada više nisam mogao osjetiti ubod. Stvar, ne diraj me. Moram disati. Jesi li uzeo moju suzu? Nadam se da ti treba za moje kloniranje. Zašto zaljevaš grob mog škorpiona? Možeš li ga stvarno oživjeti? Što? Je li moj škorpion živ? Stvarno? Sad je zombi špijun. Tako sam sretna. Zgrožena sam sobom. O, volim ovu pjesmu. Tako je super. Ništa ne može biti bolje od klasične glazbe. Kakvo smeće Wednesday sluša?
Ova glazba potpuno prekida zvuk moje omiljene pjesme. Wednesday, moram poduzeti ekstremne mjere samo da bih slušao cool pjesmu o ljubavi. Osjećam kako mi uši umiru od te grozne pjesme. U redu, ali svakako ću ti pokazati pravu glazbu. Ugasi svjetla da me pop glazba ne ometa. I sada je sva tvoja pažnja na meni. Nemam samo predivnu pjesmu, već i ples. Ovo savršeno odgovara ovoj melodiji. Srijedo, zašto si ugasila svjetlo? Bojim se mraka. Neka bude svjetlosti. Hura. Stvarčice, moraš ugasiti svjetlo neprimjetno kako Enid nikada ne bi upalila. Stvar, nemoj se usuditi. Dajem ti manikuru i masažu ruku. Ne gasi svjetlo, molim te. Wednesday, ne mogu to učiniti protiv tebe. Stvar, žao mi je, ali trebala si biti uklonjena. Oh ne, stvar ide mom zecu. Pazi ga, ali samo nježno. Kakva super igra. O, moj trbuh mi se javlja, što znači da želi jesti. Moramo hitno nešto pojesti, ali što? O, točno. Mogu to kupiti online. Naručit ću si cijeli hladnjak sa slatkišima. Super, tu su. Pozdrav mom dostavljaču. U redu, dođi, slijedi me. Možeš staviti hladnjak upravo ovdje. Hvala. Bok, bok. Napokon mogu jesti. Što imamo ovdje? Vau, moja omiljena žvakača guma. Kako super. Hajde da je sada procijenimo. Tako dobro. Gazirani sok, super. To je ono što trebam. Ukusno. Radio sam toliko naporno da sam potpuno zaboravio na hranu. Moram pronaći nešto za jesti. Što imam u prtljažniku? Da vidimo. O, toliko je staro da je čak i prašnjavo. O, za sada samo ogroman sloj prašine. I moja omiljena marmelada. Led. Ukusno. Stvar, donesi mi piće. Hajde, hajde. Sjajno, nadam se da je svježa krv. O, da. Hajde, Enid, to nije sok od višnje. Što? O, čudna si. Nekako se ne zabavljam dovoljno. Želim napraviti zabavu. Ova kutija ima sve što mi treba. Disko kugla za super zabavu. Prekrasno. A što ako klikneš ovdje? Stavi ga na vrh i pritisni gumb. Vau, tako je cool. Njime se ljulja izvanzemaljac. Volim vas, cure, i čekam vas. Oh, hajde. Dođite brže. Čekam vas. Oh, već su ovdje, tako brzo. Dođite Sofije i Rachel, družimo se u mojoj novoj sobi. Još je niste vidjele. Vau, mogu li uključiti glazbu? Naravno. I predlažem da napravimo selfie. Oh, baš smo ljepotice. U redu, malo šminke. Hvala, Enid. Oh, što je to? Što se događa? Zašto se dimi iz Wednesdayne sobe? Ne znam na što je sve sposobna. Što radiš? Imam sada sastanak s prijateljima. Casey? O, prestrašio si moga prijatelja. Pa, sad ću te uloviti. Provjerimo Enid. Samo me nemoj pojesti, duše. Je li već otišla? Poslastice. Wednesday, nemoj. Enid, moja prijateljica Jessica i Pauk Sam žele te upoznati. Svidjela si im se. Oh, stvarno? Ja? Ne mogu vjerovati. To je tako slatko. Hajde da sjednemo zajedno. Oh, daj mi svoju paukicu. Oh, imam šešir za njega. Tako izgleda puno ljepše. A za tebe, Jessica, imam sjajnu odjeću. Pogledaj kako ti pristaje ta kosa i ta ružičasta haljina. Neki dodaci. Vau, kakva si ljepotica. Tako je cool družiti se zajedno. A za Wednesday imam slatke ukosnice. Molim te, nosi ih. U redu, hajde. Ne čini me više takvom ledom, inače ću se razboljeti od tolike slatkoće. Enid, tako si topla, čak mi se pomalo sviđa. O, mama, kupi mi čokoladicu. O, tko tamo diže buku? Tek je 2 sata popodne. O, čekaj malo. Je li napokon 31. listopada? To znači da je vrijeme za noć vještica i šale na sestru. A prva šala bit će bacanje lopte u bijelu plahtu. Ne zaboravimo na strašno lice. Kako ide? Jesi li uplašen, plašena?
Onda idemo dalje. Moramo biti vrlo tihi. Bu! I evo moje sestre kako spava. Možemo objesiti duha točno iznad njezine glave da se jako prestraši zbog toga. Nakon duha obratit će pažnju na svoje ruke, a tamo su jezive horor rukavice. Htjeće ustati i boriti se sa mnom, ali neće daleko ako su ispod nje okrugle noge. Sljedeći je najcool dio, zelena sluz na tanjuru. Past će licem ravno u to. Bit će mega smiješno. I sada završni dodir. Zid od cigle uz prolaz. Idemo vidjeti što će se dogoditi. O, kakvo ugodno jutro! O, Bože! Kakvo je to čudovište! O, ne! Sve rukavice. U redu, nema veze. Oh, padam. O, to je definitivno Ben. Fuj! Nadam se da nije slina. To je to, Bene. U nevolji si. Dolazim. Što je ovo? Oh, ovdje je nekad bio put. Oh, to je samo tapeta. Dobro jutro, Seko. Sretan Halloween. O, jesi li loše raspoložena? Kakva sjajna predstava. Ne mogu skrenuti pogled. Trebali bismo nešto za doručak. Mlijeko. I zapravo imamo žitarice za doručak. Super! Ali Jane je toliko gledala ovu emisiju da mogu izvesti šalu. Ulićemo sve slatke pahuljice na moj tanjur, a za svoju sestru imam nešto zanimljivije. Odvratne crve, ulićemo sve u praznu kutiju za pahuljice i dati Jane da proba. Nadam se da će joj se svidjeti ovaj doručak. Pa, to je to. Možemo poslužiti. Hej, Seko, sve sam ti pripremio ovdje. Evo, zdjelice, mlijeko i žitarice i žlica. Dobar tek, Seko. O, kako je to simpatično, brate. Hvala. Upravo sam gledao cool emisiju. Gledam je cijelo jutro i ne mogu prestati. Još nisam doručkovao, a volim pahuljice s mlijekom. Oh, ispada da sam stvarno gladan. Tako divan miris. Fuj, kakva odvratna stvar. Ben! Ha, jela si crve za doručak. Zvaću te ljubiteljicom crva. Došao sam na super ideju kako da prevarim brata. Napravit ćemo lažni stol s crnim stolnjakom i rupom za lice. Stavit ćemo kokice na vrh i napraviti strašnu šminku. Oh, da. I sada ga možemo preplašiti. Vau, cijela kanta kokica. Super, idemo jesti. Ha, prijatelju, o, izgleda sumnjivo, ali kokice izgledaju ukusno. Ah, kakvo me to čudovište ugrizlo. Ja sam čudovište od kokica. Ne možeš ih jesti. O, nemoj me jesti. Pa, smislio sam super novu ideju za podvalu. Lažna ruka mi je nedavno stigla, a Jane upravo ukrašava sobu za noć vještica. Bilo bi smiješno ako slučajno izbušim svoju ruku. Samo trebamo staviti lažnu ruku. Super! Idem pomoći svojoj sestri. Jane, što radiš? Dopusti mi da ti pomognem. Upravo sam donio svoj alat sa sobom. Idem bušit rupe u zidu za čavle. Što se događa? Moja ruka! Probio sam ruku. O, ne! Je li ovo stvarno Benova ruka? O, ovo je lažna. Nije loš u podvalama, ali ja imam puno bolju ideju. Sad ću ga prevariti s lažnim mozgom. Trebam krvave zavoje za to i malo krvi. Umočit ćemo to i idemo na to. Zašto je Wednesday izvukla nož? O, Bože! Gledanje horor filmova noću je loša ideja. O, Jane, jesi li došla gledati film? O, moje omiljene čips. Što? Hej, daj mi malo čipsa. Što se događa? O, Jane, tvoj mozak. Da, hajde, trči. I dobio sam novu ideju za šalu s bratom Benom. Izrezat ću strašno lice na bundevi koje će ga sigurno prestrašiti. Ovo će biti oči. A sada usta. Odlično. Trebamo staviti svijeće unutra i gotovo.
našeg čudovište od bundeve potrebno je staviti ispod Benovog kreveta. Iz tame njegovo lice djeluje još strašnije, ali to nije dovoljno. Potrebno je ostaviti tragove krvi kao da se čudovište sakrilo ispod njegovog kreveta. A sada moramo pobjeći prije nego Ben dođe. Moja omiljena pjesma svira. Da, ovo je moj omiljeni trenutak. Juhu! Što su ovo otisci stopala? Gdje je vode? Ispod mog kreveta. Uplašena sam. Što je ispod? Ja sam čudovište.